Veliki bunt u Zagrebačkoj Dubravi protiv aktualne gradske vlasti, građanskoj inicijativi Dubravi je dosta, zeleno-lijevog gradonačelnika Tomislava Tomaševića, za kojeg tvrde da bahato i bezobrazno ignorira ovaj dio grada, samo jer eto tu nisu njegovi birači. Na velikoj presici se danas okupilo na desetke predstavnika što civilnih i braniteljskih udruga, ali članova samog vijeća gradske četvrti Donja Dubrava, što iz HDZ-a, Domovinskog pokreta, Stranke rada i solidarnosti, Mosta i tako dalje. Šef gradske četvrti Donja Dubrava, Trpimir Majcan, je ogorčen Tomaševićevim ponašanjem i ignoriranjem ovog velikog dijela grada, grada Zagreba. Drago mi je što ste došli u našu Dubravu, što znate gdje je Dubrava, jer naš gradonačelnik ne zna da je Dubrava dio grada Zagreba. Ova tiskovna konferencija danas je početak čitavog niza aktivnosti koje ćemo mi kao građani Donje Dubrave provoditi, jer nam je više dosta u Dubravi, dosta je ovakve vlasti, dosta nam je laži, dosta nam je neznanja, dosta nam je nepotizma od strane Možemo koje Dubravu jednostavno dovode do ruba. Problema je puno, a kako je na vlasti zelena opcija Možemo, nije im jasna ni anti-zelena, kako tvrde politika prema Dubravi. Odnosno da Tomašević i njegova, kako ju nazivaju, vesela družina, odustaju tako lako od svojih predizbornih obećanja. Radi se dakle o dječjem parku i nogometnom igralištu koji su nekad pripadali mjesnom odboru, ali su sporne parcele privatizirane, odnosno vraćene prethodnim vlasnicima. To treba riješiti, a gradonačelnik ne radi ništa, ističu. Ja ću završiti s porukom gradonačelniku da je ostalo još malo vremena, da su vlasnici parcela strpljivi i racionalni, i pozivam ga da učini sve da se takva situacija promijeni. Ukoliko se ne promijeni, Dubrava, tu naglašavam Dubrava, će biti primorana poduzeti daljnje aktivnosti. A to su, kako tvrde, brojni prosvjedi i performansi, jer Tomaševiću su, kako kažu, samo bitni oni mjesni odbori i gradske četvrti u Zagrebu, gdje je na vlasti njegova zeleno-lijeva družina iz platforme Možemo. Dok one kvartove i naselja u kojima Možemo nije na vlasti, tvrde, sustavno šikaniraju, devastiraju, lošim odlukama ili nepoduzimanjem. Tako su ogorčeni i veterani iz 145. brigade iz Dubrave. Dakle, 30. obljetnica, Dubrava je dala preko 11% svog stanovništva u Domovinski rat. On je to opstruirao na svoj jedinstven način. Mi smo to izvukli kako smo znali i to je bio početak nečeg. Tada smo već upozoravali da će sa njime biti veliki, veliki problema. Jer taj čovjek nema osjećaj za ništa, a da ne govorim njegova družina oko njega, to su sami nesposobnjakovići. Bijesni su jer, kako tvrde, Tomaševićeva vlast žele mjesne odbore pretvarati u dječje vrtiće, što je smatraju potpuno neprihvatljivo i suludo. Prenamjenom prostora mjesnog odbora u Trnavi, osim što bi smjestili samo 20 djece, jer su normativi propisani, uzeli bi i park svoj djeci na području Trnave, jer u Trnavi nemamo ni jedno igralište za djecu vrtičkog i veće životne dobi. Poanta presice ističu i lokalni političari, ali i brojni predstavnici civilnog društva je da koji god problem nastane u Dubravi, komunikacija s gradom Zagrebom ne postoji, kažu, ne odgovaraju na njihove pozive, mailove, prave se kao da Dubrava nije Zagreb. Gradonačelnik, neka me dobro posluša, centar nije Zagreb. Zagreb je i centar i sve oko centra, a Dubrava je mali grad. Dubrava, Gornja Dubrava i Sesvete mogu biti grad za sebe ako treba. Hvala. Ističu i da će, ako se ništa u Dubravi ne promijeni, organizirati veliki prosvjed, a Tomaševiću daju rok do kraja godine da riješi njihove probleme.